predstaviti pripremne aktivnosti koje su napravljene za novi sustav odvoza, odnosno naplate odvoza otpada koji bi stupio na snagu u gradu Zagrebu 1. listopada. Konačno, znači, nakon 1. listopada, prvi puta u povijesti u Zagrebu će ljudi moći plaćati uslugu odvoza komunalnog otpada na način da više plaćaju ukoliko ne odvade. Znači, oni ljudi koji odvajaju otpad će plaćati manje, to je pravedan model, mi smo takav pravedan model, znači sustav prema količini odloženog miješanog otpada, isto tako je najavljeno u našem izbornom programu i kao i drugim stvarima se držimo svog izbornog programa. Isto tako, taj sustav je usklađen sa novim zakonom o gospodarenju otpadom koji je stupio na snagu u srpnju prošle godine i sve jedinice lokalne samouprave su se morale s njima uskladiti. Taj sustav predviđa sustav cijena, odnosno naplate odvoza otpada kroz dvije stavke. Znači, do sada je to bila jedna stavka, od sada cijena ide na fiksnu, se dijeli i na varijabilni, na fiksni dio i na varijabilni dio. Fiksni dio je onaj koji ostaje jednak za sva kućanstva, bez obzira na to koliko odlažu miješano komunalnog otpada, odnosno koliko odvajaju vrijednih i korisnih sirovina. Međutim, znači od sada će biti fiksni dio, znači i varijabilni dio, gdje varijabilni dio baš pokriva upravo količinu odloženog miješanog komunalnog otpada. E sad, mnogi gradovi taj zakon će implementirati na način da neće biti stvarne naplate prema količini odloženog miješanog komunalnog otpada, već će se to raditi po takozvanim zaduženim volumenima spremnika, odnosno zapravo koliko god će ti spremnici biti prazni ili puni, uvijek će plaćati građani jednako, taj varijabilni dio. U Zagrebu će biti drugačije. Znači, Zagreb je jedini veliki grad u Hrvatskoj, a u isto vrijeme i najveći grad, koji ide u ovakvu radikalnu promjenu sustava naplate odvoza otpada i odlučili smo se za model koji je najjeftiniji za građane kao krajnje korisnike, a to je model putem naplate miješanog komunalnog otpada u službenim vrećicama. Naime, usluga, znači ljudi kad će kupovati vrećice u trgovinama, a moći će to napraviti na 500 trenutno prodajnih mjesta u gradu Zagrebu, budući da su sa velikim trgovačkim lancima sklopljeni ugovori, kažem, uz doista minimalnu maržu, što građani naravno neće ni osjetiti jer za njih su sve one cijene koje smo još najavili u siječnju ove godine, na taj način će zapravo građani dio usluge odvoza otpada plaćati preko mjesečnih računa koji će im i dalje dolaziti iz Zagrebačkog holdinga, ali tamo će biti samo fiksni dio. A ovaj varijabilni dio će plaćati kada će kupovati vrećice u trgovinama. Koliko će odlagati miješan komunalnog otpada, toliko će kupovati vrećica, jer nikako drugačije neće smjeti odložiti miješan komunalni otpad, isključivo će ga moći odložiti u vrećicama. Ukoliko će se dešavati kršenja tih pravila, tu su predviđene zakonski definirane kazne i isto tako će Čistoća, ali i komunalni redari grada to provoditi. Posebice su te kazne predviđene kada se ne odlaže miješani komunalni otpad u ovim standardiziranim vrećicama i isto tako kada se kontaminiraju vrijedno odvojeni sirovine. Znači, kada jedan od susjeda drugim susjedima uništi trud koji su napravili, odvojeni papir uništi sa nekim mesom ili nekim drugom hranom i na taj način zapravo vrijedne sirovine napravi bezvrijednima. Ono što bi danas zbog toga svega prezentirali jesu kako idu aktivnosti u svim ovim smjerovima. Prije svega ovdje se nalaze gotove role vrećica od 10, 20 i 40 litara. Ponovit ću da smo u prvom modelu predvidjeli vrećice od 20 i 40 litara, međutim, budući da su građani mnogi rekli da toliko odvajaju da im trebaju i manje vrećice, na kraju smo nakon javne rasprave odlučili se uvažiti taj prijedlog i predvidjeli smo isto tako i vrećice od 10 litara. Ne odlaže isključivo u ovim službenim ZG vrećicama, zato će ih moći kupiti i ranije, kaže, to je za sada na nekih 500 prodajnih mjesta, ali s obzirom da imamo razgovore sa još nekoliko trgovačkih lanaca, vjerujem da će se to još više povećati. Ponavljam, bilo je nekih tih optužbi da će Čistoća puno gubiti kroz marže koje će trgovci uzimati, to neće biti slučaj i mogu vam reći da su te marže 10 puta manje od marži koje su uobičajene u tim trgovačkim lancima za druge proizvode i tu mogu zahvaliti trgovačkim lancima što su izašli u susret
i mnogi od njih će postaviti i plakate vezano za ovu kampanju iz Regije Vrećice i sudjelovati, dati svoj doprinos da doista što više Zagrebčan odvajaju otpada. I ono što bi isto tako rekao da je bitno i što je jedan od ciljeva zašto smo uopće krenuli u ovaj sustav jest da što imamo čišći grad, da što više maknemo spremnike sa javnih površina i da Zagreb više ne bude kantograd. Količine vrećica i koji je cilj zašto to sve radimo, taj letak će biti podijeljen zajedno sa računima u onim uplatnicama koje kućanstveno dolaze, znači to je 390 tisuća letaka će biti podijeljeno sutra i ovih dana zajedno sa računima građana.